Naša tema je zdravstvene prirode. U idućim minutama razgovarat ćemo o debljini i dijabetesu. Naime, predstavnik Hrvatske udruge za prevenciju debljine i dijabetesa sudjelovao je u Europskom parlamentu na međunarodnom skupu na kojem se govorilo o smjernicama za borbu protiv debljine i dijabetesa, mogućim utjecajima na hrvatske pacijente i zdravstveni sustav. Naši gosti ovoga jutra u studiju su Andrijana Buklijaš, predsjednica Udruge za prevenciju debljine i dijabetesa. Dobro vam jutra. Dobro jutro. I Davor Skeleđija, član udruge koji je bio na stručnom skupu koji smo spomenuli. Dobro jutro i vama, dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro nam jutro. Pa evo, riječ dvije o samom skupu u Briselu i je li to prvi put da je ovako nešto organizirano? Pa koliko ja znam je, u stvari American Chamber Italy. Oni su organizirali taj skup. Pozvali su dijabetičare, dijabetologe, predebele ljude, to jest oni koji imaju taj problem, predstavnike udruga, čak i političare. Jednostavno zajedno su svi raspravljali o tome kako i što se može na nivou Europske unije učiniti da se taj problem dijabetesa i debljine, koji se sad promatra zajedno, adresira što bolje. I što se zaključilo? Kako je izgledala sama rasprava? Pa mene je najviše dojmila jedna izjava koja glasi da u stvari današnja znanje, tehnologija i medicina su dovoljno razvijeni da u stvari i debljina i neregulirani dijabetes ne bi trebali postojati, odnosno trebali bi biti puno manji nego što jesu. I oba dvije te bolesti u stvari predstavljaju ogroman problem za zdravstveni sustav i za kvalitetu života. I evo, tvrdi se da postoje znanje i tehnologija i terapije koje pomažu da nemamo taj problem ili da ga jako smanjimo. Ali, nažalost, imamo ga, pa malo o njemu. Kada govorimo o pretilosti u Europi, znamo da Hrvatska ne stoji baš dobro. Da, mi vrlo često gledamo bolesti svaku za sebe, a ovo je zapravo jedan korak prema gledanju čovjeka kao cjeline, gdje se spaja skupa i dijabetes i debljina, koji, nažalost, uzrokuju kasnije nove zdravstvene probleme. To su problemi sa bubrezima, problemi sa srcem i slično. I onda se pokušava gledati na cijeli metabolizam. Zato se to zove kardiometabolički pristup cijelom tijelu, odnosno zdravlju čovjeka. Mi smo kao država dio Evropske unije i nažalost imamo problema sa debljinom i to je problem koji se mora rješavati jer je on prevelik i veliko opterećenje za zdravstveni sustav i za čovjeka samoga. Tako je Hrvatska isto tako se dala u rješavanje tog problema na evropskom nivou. Gospodine Skeleđe, je li možda bilo govora o proizvodima koje nalazimo na policama trgovina, recimo u Europi, krcati su šećerom? Bi li možda trebalo biti jasnije istaknuto da ima šećera u većini tih proizvoda? Recimo, kupujete kukuruzne pahuljice, ja godinama nisam znala da imaju šećera, dok nisam vidjela varijantu bez šećera. Mislite da kupujete nešto što ima veze sa kukuruzom? Tako je. Puno toga je sakriveno od nas. I jedan od razloga zašto je sakriveno je zato da bi se ti proizvodi bolje prodavali, da bi bili jeftiniji za proizvodnju i tako dalje. Ali izazivali ovisnost. Izaziva šećer, izaziva ovisnost i tjera vas da pojedete još jednu porciju, naravno, s toga profitira proizvođač. Evo, kad ste spomenuli kukuruzne pahuljice, znači kukuruz već sam po sebi ima jako puno ugljikohidrata i recimo to tako prirodnih šećera, koji isto nisu baš bog zna šta dobri. Ali su bar prirodni, manje zlo od onoga što oni još dodaju onda unutra, dodaju još ove prave šećere da bi mi odabrali možda taj proizvod prije nego neki drugi jer nam je to veću ugodu stvara u organizmu. I to je veliki problem i radi se na tome da to bude puno jasnije označeno. Ono što se još, o čemu se jako puno pričalo, znači mi smo donedavno imali u stvari dva načina da se borimo protiv debljine. Zatvori usta, nemoj jest i bavi se većom fizičkom aktivnošću. I to je sasvim u redu, to je nešto logično i svako ko ima zdrav razum će reći ok, to je super. No, problem je u tome što rezultati borbe sa ta dva alata nisu baš bajni. Da, ima ljudi kojima je to pomoglo, koji su uspjeli smršaviti, ali ima ljudi koji ne. I tu se sad pojavljuju ti novi sve popularni lijekovi za debljinu koji onda uskaču kao treća komponenta. Dakle, nećeš uzeti samo taj lijek za debljinu i evo sve će biti savršeno, ali taj lijek za debljinu će ti pomoći prvo da malo kreneš smršaviti,
Nakon toga će ti pomoći da lakše se baviš fizičkom aktivnošću. Jer ako neko ima 150 kila ili 100 kila, velika je razlika koliko on može prehodati, prošetati se ili se s nečim baviti. Dakle, to je jedna kombinacija svega toga zajedno, ovih starih metoda, ajmo tako reći, koje su i dalje vrlo aktualne i potrebne, plus neke nove koje donedavno uopće nismo imali. Stvar je u tome da je debljina jedan jako složeni problem. Znači imamo utjecaj okoliša, to što ste vi spomenuli, hrana koja je svuda oko nas, koju je teško izbjeći, pogotovo djeci. Onda imamo zdravstveni sustav koji nam mora omogućiti lijekove da se s tim borimo. I onda imamo samog čovjeka koji mora biti svjestan da debljina jest problem i da ćemo uzrokovati kasnije puno veće zdravstvene probleme i da ga mora rješavati. Znači, na odgovornosti pojedinca da promijeni svoj životni stil, da obrati pažnju na to kako to utječe na njega i da krene u rješavanje tog problema. Oprosti, ja sam vas upravo sam vas to htio pitati, primjeri dobre prakse. Postoje, svaka se zemlja na svoj način bori protiv i debljine i konzumacije i animacije, dakle svih onih koji nemaju naviku fizičke aktivnosti. Što bismo mi mogli početi primjenjivati u našoj zemlji, a da još nismo, iako evo, kroz našu emisiju ove poruke dolaze gotovo svakodnevno. Tako je, na primjer, omogućavanje ljudima da se bave fizičkom aktivnošću, to je uloga društva. Znači da vi imate prostor gdje možete prakticirati neki sport ili neku drugu fizičku aktivnost. Ja mislim da je to poprilično dobro riješeno. Nije savršeno, ali poprilično dobro. Nakon toga lijekovi koje zdravstveni sustav mora nam dozvoliti, odnosno omogućiti svima kojima su lijekovi potrebni. Na primjer, mi još uvijek nemamo na osnovnoj listi za dijabetes sve lijekove koji su potrebni. Znači, tu je potreban isto jedna promjena paradigme gdje se mora shvatiti da lijekovi nisu trošak, nego su lijekovi zapravo ulaganje u naše zdravlje. Da bismo mi bili zdravi, da bismo bili radno aktivni, da bi vodili Dobro jutro Hrvatska ili bilo koji drugi posao, mora se uložiti u zdravlje. Prije nego što uopće dođemo do faze lijekova, bi li trebalo uvesti malo više tjelesne i zdravstvene kulture u osnovne škole? Bi li se na taj način trebala poticati tjelesna aktivnost od malih nogu kako bi djeca stekla naviku da se nečime treba baviti? Tako je, i tjelesne aktivnosti i prehrane. Ono što mene recimo užasava je da i same škole imaju problem kad žele uvesti kad žele uvesti zdraviju prehranu. Šta se dogodi? Onda roditelji su protiv, odnosno dio roditelja. Pa ne, ja želim da moje dijete jede slatke pudinge, neka jede kod kuće, u čemu je problem? Neka jede kod kuće, tako je. Znači, ta svijest o problemu debljine je također vrlo važna. Dakle, na puno neočekivanih mjesta vi doživljavate otpor. Umjesto da roditelji budu sretni zbog toga što je, eto, mogu reći, evo nisam ja kriv, u školi su rekli da moraš zdravo jest. Pa i to nekom olakšava pristup svom djetetu. Ne, oni se onda u školu bune zašto imaju tako zdrave obroke. Šta znam, dijete dođe možda doma gladno, pa onda doma pojede sve ono slatko što je od prije naviklo. Dakle, cijela ta svijest je užasno važna i da, Dobro jutro Hrvatska i Hrvatska radiotelevizija stvarno puno komuniciraju o cijelom tom problemu. Riječ je o samoj udruzi. Kad ste osnovani, s kojim ciljem, koliko je članova danas? Znači, ja već radim dugi niz godina u Zagrebačkom dijabetičkom društvu. Onda se ukazala potreba da se cijela ta priča sa dijabetesom proširi i na debljinu. Zato što najveći broj ljudi koji imaju problema sa dijabetesom zapravo imaju povezanu debljinu. Odnosno, jedno je uzrokovalo drugo. Kada imate debljinu, onda to uzrokuje kaskadu. Prvo dođe dijabetes, pa tlak, pa ili obrnutim putem. I onda sve druge bolesti se na to nadovezuju. Tako da taj problem je nekako kompaktan, gdje opet se vraćamo na ono, potrebno utjecati na ljude da preuzmu osobnu odgovornost i potrebno da im društvo omogući sve što je ljudima moguće i dostupno, da im bude dostupno, da im olakša taj rješavanje toga problema. Vidio sam u nekim europskim zemljama da imaju poseban porez na proizvode koje sadržavaju veću količinu šećera u sebi. Pogotovo kad je riječ o energetskim pićima ili napitcima. Da, meni se to čini jedno od dobrih rješenja. Za cigarete isto plaćamo ogroman novac i svako će se razmisliti da li bi možda to potrošio za nešto drugo. Slična stvar se može napraviti i sa napicima. Ono što je važno reći da u Hrvatskoj u stvari mi nemamo niti jedan lijek za debljinu koji financira zdravstveni sustav i vjerojatno to neće biti
još ne jedno solidno vrijeme, zato što bi potencijalno to bilo dosta skupo ili osoba s dijabetesom, onaj kratkoročni trošak bi bio skuplji ili osoba sa debljinom puno. Dakle, to je nešto čega ćemo se načekati. Dakle, svako će morati na sebi raditi sa svojim liječnikom i eventualno si financirati te neke lijekove za debljinu, govorim. Ono što je uvjetno rečeno dobro, lijekove za dijabetes tip 2 i debljinu kad su zajedno u jednoj priči, oni su financirani preko zdravstvenog sustava. Prvo su bili bez doplate, sada su sa doplatom, nažalost, ali ajmo reći da je to dobro. Ono što čekamo i što Europska unija potiče, da stvarno tih lijekova bude više i da pacijenti imaju pravo na izbor. Nekom paše jedan, nekom paše drugi, pa ajmo im osigurati sve, odnosno njihovim dijabetolozima, odnosno doktorima za debljinu, da se bolje izrazim, da bi pacijenti imali mogućnost izbora i da bi svako našao onaj koji treba. I to je jedan problem koji je definiran, istaknut na ovom sastanku, da različite zemlje različito brzo, odnosno sporo donose te odluke. I mi bi željeli da Hrvatska bude zemlja koja malo brže donosi odluke vezane za debljinu. A ideal je svakako da niti ne dođemo do točke da nam treba lijek za debljinu, već da od malih nogu učimo stanovništvo kako se ponašati, što jesti, koliko se kretati, kako provoditi slobodno vrijeme. Tako je, sve ste zaokružili. Tako treba startati, pa eto, kad su neke ekstremne situacije, to zahtjeva drugačiji tretman. Je li bio zaključak, dakle, na ovom skupu u Briselu? Ili su to bile i smjernice koje ste sada spomenuli? Da, to je zaključak. Prvo da postoji i terapija i znanje, ajmo reći prvo znanje pa onda terapija, koji pomažu, koje stvarno pomažu i nije slučajno u javnosti da se toliko priča i o lijekovima za debljinu i lijekovima za tip 2 dijabetes, a onda znači, postoji znanje, postoji volja, samo treba to malo brže implementirati. Hvala vam lijepa na svim ovim riječima i na ovim porukama koje smo čuli i u Briselu, ali ne moramo do Brisela kako bismo shvatili u čemu je najveći problem i kako ga pokušati riješiti na najbezbolniji način. Na početku ste razgovora rekli zatvoriti usta. Da. To je jedan pokušaj koji stvarno vrijedan je i dobar je, ali ako se s vremenom ispostavi da nije dovoljan, hajmo vidjeti šta još onda napraviti da bi na kraju da bi imali uspjeh. Hvala vam najljepša na gostovanju. A kako pomoći tijelu da se što lakše nosi s ovim izazovom, doznače naš Krešo. Krešo, dobro ti jutro. Tvoj današnji sugovornik je endokrinolog i dijabetolog koji pretpostavlja ima jako puno posla u Hrvatskoj. Tako je, docentica Martina Matovinović, naša sugovornica. Dobro jutro, evo mi smo ispred KBC-a Zagreb. Tako je, ima jako puno posla, znamo mi to već godinama, stotine tisuća naših sugrađana boluju od dijabetesa, još veći broj pretilih. Kako to riješiti? Pa evo, doktorice Matovinović, čuli smo na raspolaganju nam je sve više modernih, novih, skupih lijekova, stižu kao na traci, no što je s prevencijom, što je s našom osobnom odgovornošću? Jer najlakše je kad nam industrija ispostavi takozvani čarobni lijek, odgovornost nestaje. Dobro jutro svima. Dakle, ne smijemo zaboraviti na temeljno liječenje. Temeljno liječenje debljine i šećerne bolesti je zapravo promjena stila života. Što to znači? To znači redovita tjelesna aktivnost, znači najmanje 150 minuta tjedno umjerene tjelesne aktivnosti i pravilna prehrana. Mi smo mediteranska zemlja, znači mediteranski tip prehrane, izbaciti rafinirane ugljikohidrate, izbaciti zaslađena pića, redoviti san. Znači imati barem 7 do 8 sati na koje ne možete se ni vi pohvaliti s time i mali broj ljudi, ali dobro treba se truditi na tom putu. Znači prevenirati takve bolesti znači zapravo da ćemo ih odgoditi, a kod nekih možda nećemo niti doživjeti tu šećernu bolest tipa 2. Zaista ovo temeljno liječenje je osnova svega. Znači, bez obzira na to imate li vi trenutno šećernu bolest tipa 2 ili ste u predijabetesu, znači korak prije, temeljno liječenje je to. I onda sa time, naravno, nakon toga odlučujemo koja je terapija najbolja individualno za svakoga pacijenta. Što kad se bolest ipak dogodi? Mnogi ljudi, znam ih ja jako puno, kad dobiju neku dijagnozu, klonu duhom. Kad je dijabetes u pitanju ili pretilost, ali evo, možemo naglasiti dijabetes, koje navike promijeniti, u kojem smjeru okrenuti život
pa da se ta situacija riješi. Jer, ispravite me ako griješim, neka nova medicinska saznanja kažu da je dijabetes itekako rješiv ako se poduzmu određeni koraci. Da, znači ono što je bitno sa pacijentima imati jednostavno taj partnerski odnos i moramo slušati pacijenta, slušati njihove navike i tada im savjetovati korekciju navika. Naravno, to nije uvijek lagano i to je jako teško uz naš užurbani način života svima nama, ali to je nešto što moramo osvijestiti i onda polagano mijenjati. A lijekovi nam pomažu u tome, dapače. Znači, ja sam kao dijabetolog izuzetno sretna što mi imamo veliku plejadu, znači, različitih lijekova za liječenje šećerne bolesti koji utječu i na debljinu i na sve skupa, ali oni ne mogu biti samo lijekovi, a da pacijent ništa ne napravi. Znači, to se uvijek dogovaramo. Ja kažem, gledajte, ako želimo uspjeti, vi imate svoju zadaću koju vi morate ispuniti, a to je ta promjena stila života, a da bi mu morate objasniti što to znači. A onda, znači, ja kažem dajem vam lijek i objasnim koji lijek mu za što služi. I onda zapravo on ima svoju ulogu koju mora ispuniti, ja imam svoju i onda zapravo na kontroli vidimo gdje smo došli, jel da, što još dalje treba mijenjati, što nije dobro, da li u lijeku, da li u navikama. Znači, to je zajednički taj jedan individualni, ali partnerski odnos između pacijenta i liječnika. Kako je stanje u Hrvatskoj? Ja bih kao laik, nisam liječnik, ali tvrdim da je situacija grozna, katastrofalna, da zvona odavno zvone na uzbunu. Zašto je to tako? Pa upravo zato što je nama nije dovoljno zdravstvena ta osviještenost koliko je bitno promjena stila života. Znači, ako imamo negdje preko 65% osoba sa prekomjernom tjelesnom masom, a znamo da šećerna bolest tipa 2, osobe koje dobiju, 80% ih ima prekomjernu tjelesnu masu ili pretilost. Zatim imamo jedan pojam diobesity ili želi reći zapravo koliko je to povezano pretilost i šećerna bolest tipa 2. Znači, to se jedno od drugoga jako teško može odvojiti i zapravo promjenom navika rješavate i jedno i drugo. I za kraj, evo da pomognemo našim gledateljima, jer laici su bombardirani su zdravstvenim informacijama kroz medije najviše. Puno je tih, ja ih onako ironično zovem takozvanih čarobnih injekcija koje su na tržištu zadnjih nekoliko godina, pa laici miješaju inzulinske pripravke, tako ću ih nazvati, lijekove, i te injekcije, pa u čemu je razlika? Jer mnogi neke stvari žele uzimati na svoju ruku, koliko ja znam. Dakle, kod šećerne bolesti tipa 1 mi nadomještamo funkciju ono što gušterače ne može stvoriti, to je inzulin. Tada dajemo inzuline. To su znači supkutene injekcije. Također, kod određenih osoba sa šećernom bolesti tipa 2 gdje su se iscrpile stanice gušterače i gdje ne proizvode dovoljno inzulina, isto znamo pomoći i dati inzulin. Znači, to je nadomještamo, dajemo inzulin. A druga stvar su lijekovi koji mogu biti u tabletama ili u injekcijama, sad što je popularno, one rade na drugačiji mehanizam. Znači, one potiču, neke od njih potiču stvaranje tog inzulina u gušterači. Znači, jedna stvar. Druga stvar, potiču osjetljivost naših stanica već na postojeći inzulin. I zapravo neki smanjuju i apsorpciju šećera u crijevima, pa onda smanjuju stvaranje šećera u jetri. Znači, mnogobrojni su različiti mehanizmi, pa izlučujemo, ima i lijekova gdje se izlučuje više šećera putem urina. Zato nam je jako bitna cjelokupna slika, znači ne samo šećer, moramo gledati i tlak, i lipide, znači cijeli status bubrežne funkcije, sve moramo vidjeti i onda odredimo uz to i najbolji lijek. I za kraj ukratko, samo kako biste vi kao liječnik prokomentirali situaciju koja je očigledna u zadnje vrijeme, a to je da mnogi ljudi koji nemaju dijabetes, nemaju te probleme, vrše pritisak na svoje liječnike da dobiju recepte za te injekcije za mršavljenje. Nećemo ih sad reklamirati koje su. Eto, samo da bi smršavili prije mora. Koliko je to zapravo igranje sa zdravljem?
Pa zapravo ako zaista osoba ima pretilost, znači to je indeks tjelesne mase veća od 30 i ako je probala već promjena stila života i zaista ne ide, ja nisam ta koja sam protiv. Dapače, imam veliko iskustvo u tom liječenju. Zašto? Ti vam lijekovi pomažu zapravo da vi se možete pridržavati vašeg temeljnog liječenja. Jer druga stvar ako trebate smršaviti 5-6 kila, ali druga stvar ako trebate 30-50 kila, znači teško je, jako je teško tim pacijentima i to je jedna jako, jako dobra pomoć. Zašto? Vi zaboravite na jelo, na hranu, na glad i onda ako pridržavate s ovog što smo rekli, prehrana, mediteranska dijeta, izbacite rafinirane ugljikohidrate, redovita tjelesna aktivnost, vi dobijete jednu potpunu novu dimenziju života i onda kod svojih pacijenata, znači kada uvodimo, kad smo zadovoljni, kad smo došli do svoje tjelesne mase, mi onda zapravo i postepeno skidamo terapiju i onda na što se oslanjaju? Na ono što su naučili na početku. Promjena stila života. Hvala lijepo na razgovor. Eto, poštovani gledatelji, dragi kolege, sve smo čuli, ali dijabetes je epidemija koja traje i iz godine u godinu zapravo je sve gora, tako da mislim da ćemo o ovoj temi još govoriti. Lijep pozdrav. Obvezuje nas ova tema da pričamo i govorimo o njoj što češće. Krešo, hvala ti lijepa. Hvala ti.